Minulog vikenda započelo je takmičenje u okviru prve nogometne lige Federacije Bosne i Hercegovine. Visočka je Bosna jedina momčad koja uknjižila sva tri gostujuća boda. 1:2 glasio je konačan rezultat susreta Goražde Bosna. U vikendu što je iza nas odigrano je prvo kolo nogometne prve lige Federacije Bosne i Hercegovine. U 8 susreta postignuto je 25 pogodaka, u prosjeku više od 3 gola po susretu. Gostujuće bodove uknjižili su Visočka Bosna, Kakanski Rudar i Krajina Isanskog mosta. Bosna je u Goraždu slavila sa 2:1, dok je Rudar remizirao u Hadžićima sa Radnikom 1:1, a Krajina u Konjicu sa Igmanom 0:0. Najminimalniju domaću pobjedu sa 1:0 zabilježio je Slaven u susretu sa Omladincem. Krajišnik i Čapljina odigrali su 4:0, Jedinstvo Orašje 3:0, Gošk Iskra 4:1 i Sašk Gradina 5:2. Ako je suditi po prvom kolu, po efikasnosti strijelaca, pred nama je zanimljiva nogometna sezona u prvoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine. Kada je riječ o Visočkoj Bosni, bodovi u Goraždu su bili za očekivati jer momčad Goražda nije se spremala za ovu ligu. Svoje mjesto bili su prodali Vitezu, ali su u zadnjem trenutku se predomislili. I u drugom kolu Bosna će ugostiti laganijeg protivnika, Radnika iz Hadžića. Stoga se očekuje četvrto kolo kada u Visokom gostuje Jedinstvo da se vide realni potencijali visočkog prvoligaša, kog su u pauzi napustili neki ključni igrači, a adekvatne zamjene im nisu nađene. U Visokom će u taboru Jedinstva biti bosnini igrači Šeta, Cana i Čakić. Šabić je otišao u Iskru, dok je Đafić u Travničkom premijerligašu. Bosna je u takmičarsku sezonu ušla nekompletna i u upravnom odboru kluba. Na dužnosti vršioca dužnosti predsjednika je Rašid Kalota, jer je predsjednik kluba Nihad Smajlagić s početkom priprema podnio ostavku. Čeka se klubska skupština da se kompletira uprava, ili bolje reći, čeka se stav općine da se vidi sa koliko će novca pratiti klub, a u skladu sa tim budžetskim izdatkom uprava će formirati svoju strategiju. Pažnja, pažnja. Za one koji prepoznaju kvalitet, Industrija mesa Semić –